Intervju Medija Servisa Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji Medija Servisa. Naš današnji gost je predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, gospodin Zlatko Mateša. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, hvala na pozivu, lijepi pozdrav svima koji će gledati Medija Servis. Bivši ste premijer s najdužim stažem do sada. Dobili ste novi predsjednički mandat, niste imali protu kandidata. Ovo prvo mislim da neće biti još dugo jer gospodin Plenković je na najboljem putu da postane premijer sa najdužim stažem. Što se tiče ovog drugog dijela, pa da, kod nas taj kandidacijski postupak traje gotovo dva i pol mjeseca jer je relativno jednostavan. Dakle svako onaj ko se želi kandidirati skupi deset potpisa pro punopravnih članova. Niko se očito na to nije odlučio i onda je skupština odlučila kako je odlučila. Dakle, niko ne želi preuzeti ovaj vrući krumpir sad. Ovo je sad vrlo jedno problematično vrijeme. Pa istina je, situacija je blago rečeno vrlo izazovna. Mi volimo je ta sintagma novo, normalno ili... Novo, meni je, to, meni je to novo, nenormalno, slažem se s tobom. I bojim se da će jedno dulje vrijeme ostati nenormalno. Odgođene su olimpijske igre na godinu dana. Kad su odgođene rekli ste da je Japan spreman, ali da svijet nije spreman? Sad bojim se da nekako je došlo na 50-50. Ne znam koliko su Japanci spremni, koliko je svijet spreman. Mislim da je to sada 100%, 100% da će ih biti ja sam bio pred tri tjedna sa predsjednikom međunarodnog olimpijskog odbora doma, sa bahom u ljubljani i on mi je eksplicite rekao da će igre sigurno biti iduće godine krajem srpnja i u kolovozu evo neki dan je to ponovio i novi japanski premijer suga a isto tako i čelni čovjek japanskog organizacijskog odbora dakle igara će biti iduće godine ono e sad dolazimo do tog jako dobro ovaj, pitanje A, po riječima predsjednika međunarodnog olimpijskog odbora oni sad razrađuju nekoliko scenarija o tome kako bi se igre trebale odvijati pri čemu je u, zapravo žiži interesa i, i brige je zdravlje sportaša znači sve što je vezano za olimpijsko selo režim boravka u olimpijskom selu odlazak na natjecanja sama natjecanja povratak sa natjecanja uh, kako izbjegavati sve moguće kontakte na tom putu vrlo vjerojatno ono što vi kao novinar znate dobro one međuprostore evo, gdje se inače. one gungule da. Evo, ja ću biti da. optimističan pa reći da ćemo recimo do, do nove godine imati cjepivo uh, dugotrajne proces da bi se svi cijepili dakle do 23. tri srpnja e, iduće godine kada će se upaliti ako će se upaliti nadam se da hoće olimpijski plamen na, olimp, na olimpijskom stadionu u tokiju e, da li će imati svi jednake uvjete jer neke možda siromašnije zemlje, možda neće moći doći do Cijepije, možda će tu biti velikih problema. Hoće li svi imati, dakle, jednake uvjete za pripreme i, i morat će dolaziti puno, puno ranije u Tokio, da bi, da bi se tamo, m, zbog vremenske razlike, m, zbog covid -a, hoće li imati svi jednake uvjete? E, teško je reći, ja se ne bi se usudio tvrditi, jer ono, vi ste, vaše pitanje je zapravo krenulo Zav... prije prije onoga bitnog dijela, to su kvalifikacije, preostale kvalifikacije koje će biti praktički od kraja ove godine počinju, dakle naši primjerice vaterpolisti već u veljači i pitanje je već u kvalifikacijama da li će svi imati iste, iste, uvjete jednake uvjete, ali to, bojim se da je to neizbježno. Dakle, to je nešto što će se biti jednostavno treba će s tim živiti i biti će nešto što će predstavljati određenu žrtvu da bi se olimpijske igre mogle dogoditi. Ja se s vama potpuno slažem da taj dio može biti upitan i zato je rečeno da oni koji su se kvalificirali ti su se kvalificirali jel, a oni drugi će proći kvalifikacije. Nažalost neke federacije međunarodne su i to počeli mijenjati. Primjerice tu je bio slučaj našega ovoga iz Tekvandoa. Da, jel? koji se kvalificirao na kraju mora još jednom ići. Što je apsolutna, apsolutna nepravda. Mislim da je to, to je nešto što je jednostavno nedopustivo. Ako je bio stav ko se kvalificirao, koji se je kvalificirao, onda je to tako trebalo držati. Ja se bojim da još neke međudarne federacije ne bi postale pod navodnicima kreativne u tom smislu, pa da sad mijenjaju kvalifikacijske okvire, ali vidit ćemo. Evo, NBA Liga se odigrala do kraja. Oni su koliko je bili par mjeseci potpuno izolirani i zatvoreni, nema ulaza, nema izlaza. U Orlandu, u tom Disney centru, u Disney Worldu, za njih je radilo oko 6.500 ljudi. Dakle, sad kad uzmemo deset tisuća sportaša, pratećeg osoblja, to imam osjećaj kao da će morat raditi, ne znam, 200 tisuća ljudi da bi se igre moral, mogle odigrati u, u, u Tokiju. To će biti jedan strahoviti izazov. Za organizatora, da, varano, za sportaša. Pa, i naravno, biće sve ogroman izazov. Uh, prije svega, uh, bit će sigurno odstupit će se od onoga uobičajenog nekakvog pravila da sportaši ostaju u, u olimpijskom selu i nakon što završe svoje takmičenja, To je bilo uvijek zamišljeno kao neki oblik druženja. Dobro, toga sad, to je toga. Sigurno neće biti. Da neće dakle, bit, da. onaj, vi kad završite s vašim takmičenjem u slučaju tog idete kuće. Dakle, tu će biti te neke rotacije. Što se tiče ovoga dolaska, ranije mi smo, ja sam pre dve godine potpisao taj ugovor sa tim Tokamačijem, to je jedan grad. Bio sam, prike, e, bili ste, vidjeli ste oko sati i pol vlakom od Tokija, stvarno lijep gdje je bio kamp naše nogometne repke za vrijeme svjetskog prvenstva i mi već sad znamo da ćemo jedan veliki dio sportaša i sportaša poslati bitno ranije 14, možda 20 dana prije u toka mači, upravo da se akomodiraju i da budemo sigurni da je njihovo zdravstveno stanje pod, je pod nekom zaštitom. Kad ste spomenuli NBA i ove bubble, koliko ja znam sličnu stvar priprema i FIBA za kvalifikacije. Ja, tako da ne znam kako će se to odvijati ali kako god da se odvijalo takav, takav nekakav sistem će biti jako teško sprovesti da ne je, mene, Al dobro mene uzmao, kad smo govorili o košarci, mene da. više brine što vjerojatno zbog promjene termina nba naši igrači. naši neće vjerojatno moći no. doći. Dobro, je... imamo i sad onaj, isto jedan krucijalni problem, problem dopinga. Neki koji su bili u lockdownu, on, oni koji su uh, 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 težili da se dopingire, su vjerojatno se napucali sa svim što može i iščistit će se do, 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 do samih igara. To opet nije, kako se ono kaže, pravedno u odnosu na one koji su recimo... Uh, Radiće se kontrole i prije. Ali dakle, to je već to... prošlo, dakle jedan dio da, je da, već... Ali to to vam ostaje, vi to možete u uzorku naći nakon 7, 8, 9 godina. Te metode su silno napredovali, ja jesam u tom najvišem tijelu vade i znam dosta o tome i vidite da se sad skidaju medalje nekima koji su bili u Londonu, kad je to bilo, ja? da, da, 2012. 2012. pred 8 godina, tako da tu, tu je dosta ima napretka. Vratimo se doma, evo imamo izuzetno puno talentiranih sportaša, te naše djece, pa evo prošli tjedan su džudaši, jedriličari, gimnastičari, naši tenisači su evo, došli do finala u paru i... Treba ćete vi izuzetno puno i novaca za sve to. Koliko vama vlada u stvari pomaže? Jeste vi zadovoljni s ovim lockdownom kad je bio koliko se uspjelo namaknuti sredstava za, za njih, ali naravno sada se produžila ta olimpijada na pet godina, to je taj, taj proces od četiri je sada pet godina, dakle još godinu dana morate isfinancirati sve njihove pripreme, sve njihove zahteve da bi oni bili ili se kvalificirali ili neki koji odlaze tamo da budu spremni skroz za igre. Da, za iskreno rečeno mi e, za sada što je u, u današnjoj Hrvatskoj u ovo vrijeme možda rijetko začut, mi za sada nemamo u tom smislu nikakvih problema. I sve ono što je trebalo biti isfinancirano je isfinancirano i sve ono što u budućnosti je pred nama bit će isfinancirano. Tu smo imali veliko razumijevanje Središnjeg državnog ureda za sport i gospodina Družaka, sada na našeg... Ministarstva turizma i sporta i vlade i oni su osigurali sredstva i za isplatu plaća djelatnicima u sportu za vrijeme karantene, a što se tiče priprema sportaša i njihovih ono što im pripada kroz njihove programe, to se odvija potpuno normalno. I ne samo to, nek smo mi produžili naravno svima do novog termina Tokija, i stipendije, i način financiranja, i način financiranja priprema i njihovih trenera, tako da stvarno ne mogu reći da nekih u tom smislu nekih problema imamo. Imate nekakav podatak kako druge zemlje, s koliko novaca oni raspolažu da da, da malo usporedimo to? Pa Znam to da je, skandinavci strahovito puno. To je jako teško reći, zato jer razne zemlje imaju različite oblike financiranja sporta i razne organizacijske oblike. U nekim zemljama, na primjer, ministarstva direktno financiraju nacionalne saveze, u nekima to ide na način kao što je u Hrvatskoj, tako da je to jako teško raditi usporedbe, naravno uvijek možete reći nikad dosta sredstava ali to nije, nije ne bi bilo stvarno korektno u ovoj situaciji kad u hrvatskoj nikom nije jednostavno mi za sad to o, tih problema nemamo idemo opet malo doma kako se ono kaže evo jučer mislim u ministarstvu turizma i sporta potpisana su 23 ugovora o sufinanciranju izgradnje građevinskih zahtjeva i opremanje sportskih objekata u dvije tisuće idete sutra na utakmicu Hrvatska, Francuska? Nisam siguran, ovisi će puno stvari. Još epidemioloških, jedan epidemioloških, da sada epidemioloških, sa nekakva rizična skupina, da. Evo, kad smo već došli do Maksimira i naših stadiona, stvarno je sramota da, da u principu imamo samo jedan stadion i to je poljud koji isto nije u najboljem stanju. Izgradit će se u Osijeku novi stadion koji će biti Osijekov stadion. jeli vi smatrate da bi što se tiče tog stadiona trebao neko potegnut pitanje da Luka Modrić i, i to naše sjajno nogometno društvo ima nekakav pristojan stadion na kojem bi mogli igrati pa ne, ja, ja mogu ponoviti nešto sam rekao bezbroj puta prije svega maksimir treba takav kakav je danas sravnit sa zemljom dakle tu nema nikakve nikakve mogućnosti poboljšanja i svaka kuna potrošena na maksimir je zapravo bačen novac to treba jednostavno nestati Šta nestati... Mežete, ko bi to i... trebao napraviti? Da li je tu država, da li je tu pa, grad? Da li je to... Samo da, da završim, nestati na tom istom mjestu radi tradicije i svega napraviti jedan stadion koji je primjeren glavnom gradu jedne države članice Europske unije. Danas te stadione, oni se rade u principu, u, ako gledate stroškovne strane, to se računuje po, po sjedalu, dakle po kapacitetu između 2,5 tisuća eura do 10 tisuća eura u nekoj dohi i tako dalje. I vidite kakve stadione su napravili uz austrijanci novi ili turci ili mađari. Dakle, to nije nešto što je nedokučivo. Ja mislim i čini mi se da će to biti i jedan, jedan infrastrukturni projekt koji će biti uključen u projekte koji će biti kandidirani i za europske fondove. Prema tome, mislim da je dobro što imamo Ministarstvo turizma i sporta i da dovedemo ovu ministricu koja se jako dobro razumije u korištenje, modalitete korištenja europskih fondova. Dakle, sve u svemu zagreb kao glavni grad je zaslužio jedan pristojni stadion dimenzioniran u skladu s našim potrebama dakle po mom mišljenju to je nekih tridesetak nekih tisuća ljudi i ja se nadam da e, postoji sad jedan opći konsenzus da se to napravi u suradnji grada i države i to je grad je vlasnik a država zainteresirana da to, da to bude konsenzus postoji već jedno deset godina nakon svjetskog pa, ali prvenstva ne, ne je bilo... baš ne baš da al da se treba napraviti? Govorim mislim o puku. da se treba napraviti je jedna stvar ali da se napravi je druga stvar jel da smo mislim blizu da je, toga? mislim da je sad da smo sad stvarno blizu toga jer je to jednostavno postalo ruglo grada i to je postao predmet ismijavanja i gostiju i ekipa koje tu igraju A ja bi bio ako, da ako se napravi... vraćamo ako se vraćamo sad na na, na, na e, ekonomski aspekt onda ću vas podsjetiti na primjer mi imamo te analize to su analize gospodarske komore dakle ne naše da e, za vrijeme svjetskog prvenstva u rusiji e, prihod državnog proračuna po, e, po, e, po računima dakle po vjerodostojnim računima je inače u takvom periodu oko 8,5 milijardi za vrijeme svjetskog prvenstva bio negdje preko 12 milijardi znači ta razlika od gotovo 4 milijarde je, et, govorimo o o, o kunama, jel je direktan doprinos koji je praktički su dali ti dečki koji su igrali u Rusiji i ja sam joj ovaj govorio ako od tih 4 milijarde uzmeš samo PDV, znači 25%, to ako se ne varam je milijardu kuna onda ti milijardu kuna uloži u, u taj novi stadion još će ti i prema tome e, ti sportaši ti naši nogometaši dečki su dali sve šta su mogli i mislim da je red da im se onda nešto i vrati pametnom dosta <laughs> puno vam hvala na gostovanju u, u, u emisiji i naravno i drugi put sretan vam put u Japan, nadam se da, da ćete sretno odletiti i vratiti se s puno medelja. Još ćemo se čuti do da, da, ali kažem, evo, sad s ove pozicije, ko zna što će biti sutra. Hvala da. vam lijepo. Molim. Intervju medija Servisa.